Na stadionu pod Bijelim Brijegom, Mostarski Zrinski potvrdio je titulu prvaka Bosne i Hercegovine po četvrti put. Prije početka utakmice, navijači Zrinskog, Danijelu Graovcu dodijelili su priznanje Filip Šunjić Pipa, koje ultrasi tradicionalno na kraju sezone daju najborbenijem nogometašu Zrinskog u protekloj sezoni. Utakmica između Hrvatskog sportskog kluba Zrinski i Fudbalskog kluba Slobode završila je rezultatom 2-1. Zrinski je do vodstva došao već u 7. minuti golom Nemanje Bilbije. U 40. minuti na rezultat 2-0 povećava Oliver Petrak. U 80. minuti iz 11 terca za konačan rezultat zabija Ahmetović. Unatoč tamnim oblacima, navijači su plamiće bodrili snažno i vatreno do 90. minute utakmice. Utakmica 30. kola BH Telekom Premier Lige plamićima ne znači ništa, ali je ova pobjeda bila način da se plamići zahvale vjeri navijačima ultrasima, čiju su podršku imali kroz cijelu sezonu. Nakon utakmice Hrvatskom športskom klubu Zrinski uručene su medalje i pehar. Kapetanu Peri Stojkiću pehar je uručio Elvedin Begić, predsjednik Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine. Vrijedi istaknuti da je i medalju za nogometnog prvaka Bosne i Hercegovine dobio i dr. Dragan Đović zbog nesebične podrške klubu. Treneri i igrači nisu krili sreću i zadovoljstvo. Nadam se da smo bar malo sreće podarili kako sebi, tako i ovim ljudima, da će idući godina biti ista tradicija, da ćemo što češće biti prvaci i toliko od mene. Došli smo prema cilju kojim smo išli i hvala Bogu, eto, sve se završilo kako smo priželjkivali i sad nam preostaje da se slavimo i ništa više. Mislim da smo tokom čitave godine bili najbolja ekipa i danas smo to pokazali i zaista mogu sam da uputim zaista svoje najiskrenije čestitke s igračima koji su to stvarno zaslužili. Nakon preuzimanja pehara i medalja, plemići su sa svojim navijačima unatoč nevremenu proslavili svoj veliki uspjeh, četvrtu titulu državnih prvaka Bosne i Hercegovine.